dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Danas sam dobila ideju da napravim kolač 3-1. Jedna tepsija, a tri vrste arome ili ukusa. Kao kod sviju, možda je tako i kod vas, da u jednoj porodici neko voli kolač sa voćem, neko sa čokoladom, neko sa orasima. Vrlo teško će se desiti da baš svi vole sve. Iz tog razloga ja sam odlučila da napravim kolač za sve. Pa u nastavku pogledajte kako će to izgledati. Ovo što vidite, to su sve namirnice koje mi trebaju da umjesim jedno prhko tijesto. Najprije ću staviti pola kilograma brašna i jednu kašicu praška za pecivo. Dodajte 4 kašike šećera. Jednu vanila šećer. 2 žumanjka, 125 grama putra, 100 ml ulja. I u receptu piše 4 kašike mlijeka, ali ja sam stavila 2 kašike mlijeka i 2 kašike kisele pavlake. A sad možda ću malo više razrijediti, ali dodat ću još kašiku 2 brašna ako bude trebalo. I to ću sad sve umiješati. Kad ste ovako sad umiješali mrvičasto tijesto, ovako više nije još glatko, ja ću odvojiti jedno 2-3 kašike, jer treba će mi baš tako, mrvičasto. I nastavit ću da mijesim da bude skroz glatko. Tijesto sam umjesila i sad ću razvit. I sad od ovoga dobijenog tijesta uzmite 100 grama ovoga tijesta i ostavite po strani za sada. A sve ostalo ću sad razviti. Razvit ću veličine 30 puta 40 cm, znači peću ovome malo većem plehu. Ja mislim da je to otprilike onaj pleh crni, plinski, kako je kod nas. Podloga će znači biti ista, ali tri različita nadjeva. Skoro da vam ne treba okladija. Samo da izravnam. I sad ću staviti u tepsiju ovako, zajedno sa ovim papirom. I popravite još. Podijelite ovu tepsiju na 3 dijela. To ovako otprilike trake izađu, a ne mora biti baš 100%. Ovako si malkice označite, samo da otprilike budu isti, otprilike. Sad kad ste ovo napravili, sad ću praviti nadjeve. Najprije ću napraviti jedan nadjev od krem sira. Znači stavit ću 125 grama krem sira i umiješajte sa 50 grama šećera u prahu. Kad ste malo umiješali, dodajte 50 grama omekšalog putra. Jednu kašicu vanila ekstrakta. Prvi dio sirnog nadjeva je gotov. Ostavite po strani dok umiješam sve ostale. Sad ću skuhati jedan puding od čokolade. Ovdje sam stavila 350 ml mlijeka i 2 kašike šećera. Malo mlijeka razmutite ovaj puding. Ja ću procijediti. Što je sigurno, sigurno. I skuhajte puding. U ovaj puding dodajte i 75 grama čokolade, da bude onako malo bogatiji ukus. Evo, puding je kuhan. I sad u vruć puding dodajte komadić putra, možda ima 30-40 grama. Ovo ću sad ostaviti da se vrlo malkice prohladi, taman koliko bi potrebno da napravim još jedan nadjev. I sad ću napraviti i treći nadjev. Iskoristit ću ona 2 bjelanjka što su mi ostala od tijesta i umutit ću sa 100 grama šećera. Da dobijemo onako snijeg, čvrsti snijeg. Kad ste čvrsto umutili bjelanjke i šećer, dodajte 125 grama oraha, lješnjaka, badema, šta već volite. I to je gotovo. Ne trebate ništa dugo miješati.
I sad počinje onaj interesantan dio kad ću filovati ovu podlogu. Krenut ću sa prvim, nek to bude ovaj zadnji što sam pravila. Najprije ću staviti malo pekme za dole, u tu jednu trećinu samo. Nema nikakvih problema ako je neki veći dio, neki manji, ma šta ima veze, sve je to dobro. Od prilike ovako. Ako želite da to bude onako malo urednije, možete sa vrećicom za okrašavanje nanositi. Evo, dodat ću ovaj nadjev. Sad ću ovo malo poravnati, naravno. Mogu vam reći da ovi sredine gdje se spajaju, to mi bude i najukusnije i najljepše. Preko ću posuti sa krupno mljevenim orasima. Sve za one koji vole kolači sa orasima, evo ga. To je ovaj. Sljedeći nadjev stavit ću od čokolade. Ga malo rasporedite. Malo se ščvrsnuo ovaj puding, ali je dobro. Otprilike ovako. I sad ovaj dio tijesta što sam ostavila u komadu, ovako na male ove komadiće kidajte i stavite preko. Možete čak i razviti, ali da nam bude brže i lakše, evo ovako. Možete ovaj dio da stavite da bude čokoladni. Puno je izbora kako možete. Gotov je i ovaj dio. I ostao mi je još ovaj dio sa krem sirom. Ovo će biti voćni. Za svakoga po nešto. Preko ću staviti maline iz mamine bašče. Malo ih stisnite. Ali pored malina dodat ću malo i borovnica. Biće pravi voćni ljetni kolač. I na kraju ove mrvice što sam na početku ostavila. Stavite ovako preko. Čak i otprilike sve iste visine. Evo, to izgleda ovako. Sad stavite peći na 180 stupnjeva Celzijusa oko 20 minuta. Kolač 3 u 1 je pečen. Naravno, sad ću ga kompletno ohladiti pa narezati. Kolač se hladio možda jedno 2 sata, nije duže. Ja ću ovo sjeći u onako manje komadičke, tako ako neko voli sve tri vrste, može bez problema probati. Ovako kao neke male kockice. Sve sam izrezala i sad ću vam jedan po jedan da pokažem kako izgleda. Ovo je sa orasima. Super. Evo, ova je sa čokoladom. Svaki na svoj način je super. A ovo je voćni. Evo, jedan pola čokolada, pola voće i zaista super izgleda. I evo, dragi moji, ovo je moj kolač 3 u 1. Moram priznati da sam probala sve tri ova kolača i ne mogu vam reći koji je najbolji, svi su, a baš super. Ja volim ove što imaju malo prelaza i te sam prve i probala i baš sam oduševljena. Kako vidite, ima toga dosta, evo na punu tacnu sam narezala.
a još je dosta u tepsiji ostalo. Nadam se da će vam se ovo dopasti. Vi mi pišite kako vam se sviđa ovaj način pripreme kolača, a ako budete imali želju, ja ću napraviti još po nešto slično. Hvala vam što ste i danas bili sa mnom i pogledali ovaj video. A mi se uskoro vidimo s nekim novim prijedlogom. Sve vas puno pozdravljam!